na loše ozračje, širio negativne poruke, sramotio je Hrvatsku, štetio njezinom ugledu. A što se tiče našega nesudjelovanja, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova zajedno sa stalnim predstavništvom u skladu sa državničkim obvezama mi smo pripremili, dakle, sve one materijale, sve one dakle, izvršili smo svu onu pripremu talking pointse koje su njemu poslužile za njegov govor. Bili tamo? Molim? Zašto niste bili tamo? Pa upravo pitajte njega. Dakle, pitajte predsjednika Milanovića i pitajte ga kako je on govorio, što je on govorio. Mi smo na koncu očekivali moguće isto tako, on je nepredvidiv jer mnogi su, mnogi strani državljani, dakle njegovog ranga i ministri kažu da je nepredvidljiv. Prema tome sudjelovati negdje gdje on može promijeniti svoju odluku, napraviti određeni incident, mi to ne znamo, ali kažem vam da smo mi sve pripremili tako da bi on mogao sudjelovati na summitu, bio je naš stalni predstavnik, njegovi suradnici, u Madridu je bila i naša veleposlanica, prema tome sve ono što je trebao predsjednik imao je, a evo na summitu koliko sam čuo je imao dovoljno i vremena isto tako i za relaksaciju, za šetnju. Ono što je najvažnije da su usvojeni važni dokumenti u kojima je Hrvatska već mjesecima sudjelovala, to je prije svega ovaj strateški koncept i deklaracija. Tu smo mi aktivno sudjelovali. Djeluje li vama da političari već djeluju kao dvorske lude s ovom neprestanom svađom? Evo sad je on vas nazvao dvorskom ludom, neki dan glupim, da vam je mozak na centrifugi, do kada to tako? Pa pitajte njega, mislim, svakako da takvim rječnikom koji zapravo jezik ulice postaje jezik politike u nekom trenutku i onda se politika počne valjati ulicama ako je jezik ulice postaje jezik politike. I ako to govori predsjednik države koji na taj način nagrđuje samu instituciju, jer predsjednik države, to je, znači, on je najveći predstavnik države koji mora imati vrlo jasan i moralni integritet, koji mora biti uzor prije svega učenicima. Dovedite jednu školu pučkoškolaca i pitajte je li takav predsjednik može biti uzor školi, uzor učenicima, pa vi kao mediji pratite to, je li vi podržavate takav jedan narativ i tako vrijeđenje, pa ste tu imate elemenata klevete. Tu bi se čovjek mogao naravno zapitati, ali tko će se hodati i po sudovima i po ročištima, ali naravno da to što je izgovorio, mislim te, da to ostaje ravnodušnim, nas ravnodušnim, naše obitelji, naše prijatelje. Prema tome, predsjednik i njegov takav narativ i njegov jezik, mislim da ne može biti primjer nikome, a pogotovo naravno i njemu samome, jer on zapravo gubi prijatelje. Ako ste vidjeli jučer, isto tako, baš nije bilo nekakvog druženja među predsjednicima ili njegovog ranga. Prema tome, to vam govori o svemu. Vidjeli ste isto tako što pišu strani mediji. Znači, predsjednik Milanović je jako puno pridonio toj lošoj reputaciji Hrvatske, međutim, evo, činjenica je da je ona ipak i zalaganjem Hrvatske vlade, upravo donošenjem ovoga i protokola koji će biti potpisan, a i drago nam je da je on sam jučer vidio zapravo štetnost svojih izjava i da je podržao, znači, ove dvije zemlje u članstvu NATO-a. Prije samo dva mjeseca bio je, sjećate se kakve izjave imao i što je komentirao i na koji način. Podsjećam da je govorio da će biti proglašen, da će on proglasiti svakoga izdajnikom tko to potpiše. A on je zapravo to jučer učinio. Dobro, šta vas bolje?